U ovom videu prezentirane su osnovne informacije o upali Bartolinijeve žlijezde. Bartolinijeve žlijezde su parne žlijezde koje se nalaze s obje strane ulaza u rodnicu, na donjem dijelu malih usana. One su okrugle, male i u normalnim uvjetima se ne pipaju. Izvodni kanal žlijezde dugačak je oko 2 cm, a kroz njega se izlučuje sekret koji vlaži predvorje rodnice. Cista Bartolinijeve žlijezde je povećanje žlijezde koje nastaje kada je izvodni kanal blokiran. Može biti različite veličine i najčešće nema simptoma, a ako su simptomi prisutni, onda su to bol i nelagoda prilikom sjedenja, hodanja ili spolnog odnosa. Apses Bartolinijeve žlijezde je gnojna upala uzrokovana s više različitih bakterija. Simptomi upale Bartolinijeve žlijezde su jaka bol u području ulaza u rodnicu, oteklina i crvenilo, te povišena tjelesna temperatura. Ginekologu se trebate javiti kada primijetite ili osjetite oteklinu na ulazu u rodnicu, osobito ako je oteklina bolna. Manja cista bez simptoma ne zahtijeva liječenje. Manja cista sa simptomima zahtijeva konzervativno liječenje, kupku ili tople obloge. Kod većih cista veći od 3 cm, potreban je kirurški zahvat. Prva linija kirurškog liječenja upale Bartolinijeve žlijezde je incizija i evakuacija gnojnog sadržaja ili incizija i aplikacija srebronitrata, te incizija i drenaža katetera. U slučaju recidivirajućih upala Bartolinijeve žlijezde radi se marsupijalizacija ili ekscizija žlijezde. Najuspješnije metode u prvoj liniji kirurškog liječenja su incizija i aplikacija srebronitrata s ponovnom pojavom od 2 do 13% slučajeva i incizija i drenaža kateterom gdje je ponovna pojava od 2 do 18% slučajeva. U drugoj liniji kirurškog liječenja uspješna je marsupijalizacija gdje je ponovna pojava 2 do 13% slučajeva, a konačna metoda liječenja je ekscizija Bartolinijeve žlijezde. Komplikacije kirurškog liječenja ovise o metodi kirurškog liječenja. Kod incizije i evakuacije gnojnog sadržaja komplikacije su minimalne, ali je visoka stopa recidiva. Kod incizije i drenaže kateterom javlja se nelagoda nošenja katetera i ispadanje katetera. Kod incizije i aplikacije srebronitrata javlja se bol, kemijska opeklina, edem i iscjedak. Marsupijalizacija je povezana s nešto manje izraženom postoperativnom nelagodom. Kod ekscizije žlijezde, koje su zapravo konačna metoda liječenja, su najozbiljnije komplikacije: krvarenje, hematom, celulitis, ožiljak i dispareunija, odnosno bolni spolni odnosi. Prednost aplikacije srebronitrata usporedbi s ostalim metodama kirurškog liječenja je zarastanje bez ožiljka u 56% slučajeva, nasuprot 36% slučajeva kod marsupijalizacije. Duljina zahvata i vrijeme zarastanja značajno je kraće u usporedbi sa ekscizijom. Kod upale Bartolinijeve žlijezde antibiotici se troše ako je riječ o ponavljajućem apscesu, 2 ili više, ako je visok rizik komplicirane infekcije i ako imamo znakove sistemske infekcije, odnosno povišenu tjelesnu temperaturu. Ako vam je ovaj video pružio korisne informacije, molim vas besplatno se pretplatite na YouTube kanal i nastavite pratiti ostale objave.